Imamo onako neku približnu statistiku, koliko je 2, 3, 4, 5 tisuća ljudi, jer ne možete znati točno, jer je konstantna fluktuacija. Ljudi dođu, budu pola sata, 15 minuta, sat vremena, tako da vidjet ćemo, evo, pokazat će nam taj novi sustav bilježenja ljudi na manifestaciji u principu koliko imamo, a što se tiče popunjenosti kapaciteta, kapaciteti su već bili rezervirani skoro mjesec dana naprijed. To nam se događa i za Vinski maraton, i za Vinaton, i za Wine & Walk. Jedu čvarke, a mi će da jedemo kobasice. Ja sam probao jedan čvarak i to sam jedno došao. Ona je meni najbolje da je kao vjer, gdje ja idem, šta da još jedan dobar dan, lijep pozdrav, dobrodošli na 13. pored u Zimski vašar ovdje u Karancu. Vrijeme je ono, sad nekako, ušlo pa da se razvoju. Ja ću nešto ovaj onda stajem. Onoga me je dovoljno. Ovo je prekrasno.